Evo, dobar dan svima, sve vas srdačno pozdravljam. Netko će reći, podiže kaznenu prijavu zadnji dan, dakle uoči izborne šutnje, u svrhu predizborne kampanje. To nije razlog. Ja sam danas došao sa namjerom, a ta namjera i poruka je vrlo jasna. Ovo je zadnji dan, sutra imamo izbornu šutnju, u srijedu izbore. Ovo je zadnji dan u kojem će građani morati pritiskati institucije i tražiti pravdu. Zadnji dan u kojem zviždači se izlažu, razotkrivaju kriminal i onda bivaju kažnjeni umjesto da se progone oni koje su zviždači prokazali. Ovo je zadnji dan u kojem naši građani sami moraju podizati kaznene prijave, sami moraju slati požurnice DORH-u i našim institucijama da reagiraju. Sve ovo što sam ja sada u vidu pisane kaznene prijave podnio DORH-u, o tome sam već u javnosti govorio. Dakle, nisam čekao ovaj zadnji dan pa da iznesem nešto što je bombastično kako bi od toga politički profitirao. Ja sam o ovom već govorio, ali ništa se dogodilo nije. Na nijedno pitanje koje sam iznio u javnosti nisam dobio odgovor. A radi se o velikim ribama. Netko će reći, najveća riba u Hrvatskoj je Andrej Plenković. Nije Andrej Plenković najveća riba u Hrvatskoj. Andrej Plenković prvo služi onima izvana, a onda služi ovima ovdje koji ga financiraju i kojima je omogućio da preuzmu cjelokupno hrvatsko gospodarstvo. Dakle, mislim na Pavu Vujnovca i mislim na Fabrisa Peruška i ovu grupaciju koja je zapravo čerupala Fortenovu. Sjetite se onog procesa oko Agrokora, tu je oštećeno negdje oko 16.000 malih dioničara Agrokora. Među njima su i hrvatski branitelji u Belju, njih i njihove obitelji, njih oko 4.000. Oni naravno nikad nisu obeštećeni, ali je kroz cjelokupan ovaj proces omogućeno Pavi Vujnovcu da preuzme Fortenovu. I ne samo da on je preuzeo Fortenovu, on preuzima sada najvrijednije Konzume. Ja sam o tome govorio, dakle, Fabris Peruško, vladin povjerenik u Agrokoru, je mogao, jer je postojao ugovor kol opcija za 200.000 eura, dakle, preuzeti te Konzume. To je Trešnjevka i Črnomerec. Nije to napravio. I znate, kada ga je Stanković pitao u Nedjeljom u 2, zašto niste tu kol opciju da za 200.000 eura preuzmete te Konzume, zašto to niste napravili? On kaže, postojala su velika dugovanja. Jedini dug je bio prema Zagrebačkoj banci 16 milijuna eura. A znate li koja su bila ostala dugovanja? To su bile pozajmice samog Agrokora, same Fortenove, prema tim tvrtkama koji su u vlasništvu Konzuma. Jel me čujete dobro? Fabris Peruško je zapravo, njemu su te tvrtke bile dužne, samom Agrokoru. A on kaže, postojala su dugovanja koja su veća od toga. I na takav način je oštetio Agrokor za 66 milijuna eura. Za 66 milijuna eura. To je Plenkovićev povjerenik u Agrokoru u korist Pave Vujnovca i ove grupacije. Ja sam u kaznenoj prijavi sve objasnio, cjelokupan proces, cijelu tu zločinačku organizaciju. Ja znam ovdje, vi ste ljudi koji rade časno svoj posao. Došli ste ga ovdje odraditi. Ali ovo je poruka vlasnicima vaših medija, urednicima. Vidjet ćete koliko će ovo biti, što sam ja danas ovdje iznio na naslovnicama portala, koliko će prostora dobiti na televizijama. I to je ono što nas sve mora zabrinuti. Ova zemlja mora biti slobodna od korupcije, ova zemlja mora biti slobodna za sve njene ljude. U ovoj zemlji nitko ne smije biti zaštićen. Nitko ne smije imati povlašten medijski tretman. U ovoj zemlji se ne smije od pričica raditi pričetine, a od pričetina medijske pričice. S tim ćemo nakon ovih izbora završiti. Ja sam možda jedini uz moje kolege iz Mosta, bilo je tu još časnih zastupnika koji su ustali protiv Vujnovca i te grupacije. Zbog toga me razlače po sudovima. Meni ovo ne treba. Neće ovo utjecati na rezultat Mosta, ova današnja presica. On će biti isti. Vrlo malo ljudi će ovo i vidjeti.
Ja ovo ne radim zbog uspjeha na izborima. Ja ovo radim da poručim hrvatskom narodu da nismo svi isti, da ćemo sve izgubiti ako izgubimo uzore. Ja pozivam hrvatske građane, budite uzori na svom radnom mjestu, budite uzori u svom okruženju, suprotstavite se korupciji i klijentelizmu, to samo zajedno možemo mijenjati, mijenjajmo taj mentalitet koji nas proždire, koji uništava ovu zemlju, koji tjera mlade iz Hrvatske, jer nisu odgovorni samo oni na vlast, odgovorni smo svi mi koji protiv toga ne ustajemo, koji to šutke gledamo, koji to odobravamo i koji s tim živimo. Sa ovakvim razmjerima korupcije se ne da živjeti. Ovo je, dakle, 66 milijuna eura za koje je oštećena Fortenova. Zahvaljujući vladi, zahvaljujući Plenkoviću, zahvaljujući Vujnovcu i Fabrisu Perušku. A znate kako je plaćen u Fortenovi? Vlada ga je tamo postavila i vlada od ovoga ne može pobjeći. Dakle, s ovim simbolički, znači sa ovom kaznenom prijavom, simbolički završava jedno razdoblje u kojem su se građani sami morali boriti za pravdu. Dolazi vrijeme kada će institucije raditi svoj posao i kada će oni koji su se ogriješili ovaj narod, koji su se ogriješili o zakon, morati odgovarati. A najveći problem će nam biti nedostatak građevinske operative. To će biti najveći problem, jer je toliko potrebno zatvorskih kapaciteta s obzirom što su sve od ove zemlje napravili, kako su se ponašali i što su radili. Ako imate kakvo pitanje,